Danas se bavimo Krančevićevim silnim i vječitim idealima u njegovoj velikoj pjesmi Mojsije. Danas ćemo analizirati i interpretirati Krančevića u pjesmu Mojsije, opisati društveno-povijesne prilike u kojima je pjesma nastala i povezati ih sa značenjem pjesme. Također ćemo istaknuti univerzalnu dimenziju pjesme, odnosno na koji nam je ona način i danas i tekako aktualna i živa. Dakle, Danas se bavimo idealima, odnosno razočaranjima koja nekad idu uz svoje ideale. Pa za početak sami razmislite, jeste li se nekada razočarali u svoje ideale, odnosno zašto ljudi odustaju od svojih ideala? Kada biste naišli na teškoće u ostvarivanju svojih ciljeva i ideala, na osude, kritike i druge vrste nevolja, biste li posumnjali u njih? Svakako obrazložite svoje odgovor. Kao uvodu temu, prisjetite se biblijske priče o Mojsiju. Prisjetite se po čemu je on značajan za židovski narod, ali sjetite se situacija u kojima ni njemu nije bilo lako, osobito sa svojim vlastitim narodom koji je vodio do slobode. Kada se sukobio s vlastitim narodom, odnosno kada se mogao osjetiti iznevjerenim? To da je pjesma objavljena krajem 19. stoljeća može vam biti značajno za tumačenje alegorije. Analizu ćemo početi općim pregledom fabule, odnosno događaja koje možemo izdvojiti u pjesmi. Dakle, izdvojite tematske cijeline u pjesmi, odnosno skicirajte ukratko samu kompoziciju pjesme. Tekst vjerojatno imate u vašim čitankama, no možete ga naći i na ovoj poveznici koju vidite na zaslonu. Ovu ste pjesmu tematski mogli podijeliti na različite načine, a ovo je samo jedan od mogućih odgovora. Ali u svakom slučaju Prvo imamo dijalog Mojsija i Boga, potom put naroda prema običanoj zemlji, pri čemu je istaknuto kako se narod ponaša. A oni recimo usput grade zlatno tele. Pred dolaskom u običanu zemlju narod negoduje, a Mojsi je razočaran umire. Eto, to je ukratko sadržaj ove pjesme. Sad nam slijedi nekoliko slajdova na kojima su pitanja i smjernice koja se odnose na interpretaciju i analizu uz pomoć tih smjernica moći ćete bolje promisliti i razumjeti ovu pjesmu neke od stihova na koje se odnose pitanja imate desno no za neka pitanja ipak vam treba cjelovit tekst odnosno nešto više stihova od ovih koji su vam tu prikazani dakle prvo analizirajte riječi koje mojsije upućuje jahvi potom analizirajte jahvine odgovore mojsiju Ovdje su samo prvi stihovi Božjeg odgovora, pa da biste uspješno odgovorili na ove smjernice, pronađite i ostale dijelove pjesme u kojima progovara Jahve. Naravno, stavite pauzu nakon svakog ovog slajda s pitanjima i smjernicama i uzmite si dovoljno vremena da odgovorite. Idemo dalje s analizom. Na redu nam je put u običajnu zemlju. Pa onda, dolazak do običane zemlje. I na kraju prokomentirajte samu Mojsijevu smrt, odnosno značenje Božje opomene. Nakon toga osvrnite se i na Mojsijev karakter, odnosno na njegov položaj u društvu uz pomoć smjernica koje vidite na slajdu. Smjernice možete i sami pročitati. Nema potrebe da vam ih ja čitam. Samo stavite pauzu. Osvrnite se i na biblijski kontekst pjesme, odnosno istaknite na koji se dio biblijske priče o Mojsiju Krančević usredotočio, a što je zanemario. Za ovaj dio interpretacije također vam je potreban cilovit tekst, a ne samo stihovi koje vidite ovdje. Probajte za kraj protumačiti alegorijski smisao pjesme s obzirom na povijesni kontekst Krančevićeva vremena, odnosno s obzirom na činjenicu da je ova pjesma napisana krajem 19. stoljeća u Hrvatskoj, odnosno u Austro-Ugrskoj. Pokušajte također usporediti Krančevićevo viđenje svrhe književnosti i položaja pojedinca u zajednici sa šenoinim. Eto, to su vam svi zadaci, riješite ih tempom koji vama odgovara. Uzmite si vremena i za rješavanje zadataka, ali i za odmor i predah. Nastavite s video lekcijom kada vam to odgovara, a u nastavku možete usporediti svoja zapažanja o ovoj pjesmi. Interpretaciju nastavljamo bližim pogodom na riječi koje Mojsija upućuje Jahvi. Tražeći od Boga da izbavi židova iz robstva, on ističe kako su svi ljudi jednaki i kako nije humano da neki ljudi pate na račun drugih. Nakon što ga isprva Bog odbija, on nastavlja sa svojim molbama, uporan je i nepokolebljiv u sljeđenju svojih ideala, pravde i slobode. Jahve isprva odbija Mojsija, jer ne želi kažnjavati jedan narod na račun drugoga. Iz njegove perspektive beskraja to su sve sitne stvari, pa zato uspoređuje piramide i rov krtice. Na Mojsijevu upornost on priznaje kako je pogriješio što nije uklonio iz ljudi težnju za nečim višim, koja je božanska odlika, a Bog je ljude napravio na svoju sliku i priliku taj plamen izneba kako kaže jahve razlog je zašto čovjek teži gore nad sebe odnosno to je razlog zbog čega mojsije teži uzvišenim idealima slobode no istovremeno jahve govori kako čovjek unatoč težnik nečem uzvišenom mora osjetiti kako pripada svojoj gustoj kaljuži odnosno da mu slijedi bolno prizemljenje riječima da on nije svojoj hrpi svoj najavljuje se jako važna tema ove pjesme, a to je izdvojenost izuzetnog pojedinca iz društva, odnosno iz zajednice koje pripada. Opomenu o idealima koji će biti crna smrza Mojsija, kasnije ćemo detaljnije analizirati, no znakovit je i prvi uvod u taj refren i light motiv ove pjesme. Mojsije neće biti svoj među svojima, odnosno zbog svojih ideala bit će usamljen i izoliran. Svakako, možda ste se i vi nekad osjećali tako, kao da ne pripadate u društvo, kao da ste neshvaćeni, a baš zato što imate neke više ideale i ciljeve. Razmislite malo o tome i prisjetite se ovih stihova kasnije, jer bit će važno za zadatke na kraju. Put naroda u običanu zemlju prikazan je pjesničkim slikama pustare i prašine, a tu je i vrlo jaka biblijska poetska slika vatrenoga stupa. Na većan putu vidimo kako narod ne razumije Mojsijeve uzvišene ideale. Samo Mojsije razumije pravo značenje Božje poruke, što vidimo u stihovima, na hiljade su čule onaj glas, razumio ga samo genije. Narod u vatrenome stupu vidi samo nešto blještavo i lijepo, stoga i komentira baš ga je lijepo vidjeti. Narod neozbiljno pristupa vatrenom stupu, šali se s njim. Tako usred puta grade zlatno tele, koje će slaviti umjesto pravoga Boga. Zlatno je tele simbol površnih vrijednosti kojima streme prosječni ljudi. Obični ljudi ne razumiju uzvišene ideale i pravu ljepotu, već samo površne materijalne stvari i tu je začetak nesporazuma i sukoba između Mojsija i naroda. Stoga na tom mjestu Mojsije po drugi put sluša Božju osudu kako će ga ideali koštati života. Ako malo razmislite o aktualnosti stihova iz tog dijela pjesme, sigurno ćete zaključiti kako i danas mnogi ljudi razmišljaju kao narod u ovoj pjesmi. I danas se mnogi klanjaju nekoj vrsti zlatnog teleta, odnosno cijene površne i lažne vrijednosti materijalne prirode. I danas je lako kupiti ljude zadovoljenjem kratkoročnih interesa i nevažnih potreba, a nauštrb dugoročnih interesa. Rimljani su za takav način manipulacije narodom i za skretanje pažnje mase ljudi s važnijih problema skovali izraz kruha i igara. U suvremenu se su doba ta izraz često koristi i za kritiku masovnih medija, koji sve manje služe javnosti, a sve više se vode profitom tako što inzistiraju na trivialnim temama kao što su sportska natjecanja, život celebritija i reality emisije. Ljudima je tako zaokupljena pozornost nebitnim informacijama i zabavom, pa se ne bave ozbiljnim društvenim, ekonomskim i političkim problemima društva. U pjesmi Mojsi imamo sličnu stvar. Narodi su kao djeca i lako im je kupiti igračke, odnosno lako ih je zaokupiti nebitnim i sjajnim predmetnima, kao što je zlatno tele. Mojsije tu već osjeća smisao Božje opomene, osjeća božanski posmi i sažaljenje, ali svejedno i dalje se bori za svoj narod i dalje moli Boga za oprost. Na što dobije za nagradu Mojsije na kraju? dobije to da ga ljudi kritiziraju i napadaju zato što im život na slobodi neće biti lagan. Ljudima je važan konfor, važne su im materijalne stvari, pa napadaju Mojsija da što ih je uopće izvodio iz robstva, otkud mu pravo za to kad su tamo bili siti. Izravno se kaže da je kritika naroda glupa poruga, ali svejedno Mojsije počinje sumnjati u svoje ideale kada vidi kako su ljudi nezahvalni i vrlo uskih interesa. Ideali su mu na kraju skršeni, on počinje sumnjati u njih i na kraju razočaran umire. Na kraju odjekuje još jednom Božja opomena kako će umrijeti kada posumnja u svoje ideale i to se ostvaruje. Dakle, imamo prilično pesimističan kraj. Božja je opomena light motiv pjesme, odnosno refren koji se javlja tri puta. Prvi put nakon što Bog oslobađa narod, kao upozorenje, proročanstvo i najava teme iz nevjerenih ideala. Drugi put Mojsi opomenu čuje na putu, kada nas učuje da narod ne razumije uzvišene ideale i opomena se javlja na kraju, kada su se jakvine riječi ostvarile i kada moj je razočaran umire. Svakim ponavljanjem značenje se tih riječi gradacijski pojačava. Mojsije je izniman karakter, angažirani pojedinac kojega vode ideali slobode i čovjekoljublja, zbog toga ga se oslavlja u pjesmi kao genija i kao diva koji stoji nasuprot masi koja ne razumije uzvišene ideale i koja ga kritizira na kraju mojsije nije nagrađen za svoje zasluge nego upravo suprotno kritiziran je i izvrgnut ruglu što mu na kraju lomi vjeru u ideale i on razočaran umire no on se kao izuzetni pojedinac mora žrtvovati za opće dobro on mora slijediti svoju sudbinu i pomoći svojim bližnjima maka će zbog toga na kraju doživjeti nesretan kraj. Prilično je jasno da je u ovoj pjesmi Biblija izvorište strukture teksta i samog sadržaja. Kao svoje vrstno obilježje Biblije može se izdvojiti dijalog vjernika i Boga, a upravo tako i počinje ova pjesma izravnim dijalogom Mojsija i Jehove. Dokrančujući iz priče o Mojsiju izdvojio samo one dijelove koji su odgovarali njegovoj poljskoj viziji, a to su prije svega oni dijelovi u kojima do izraza dolazi Mojsijeva izdvojenost od narodna, njegove dileme i sumnje u ispravnost misije. Tako krančajuće Mojsije uopće nije popularan i voljen u narodu, nego upravo suprotno. On je kritiziran i napadan, zbog čega na kraju i sumnja u ispravnost svoje misije. Ova se pjesma može i alegorijski protumačiti s obzirom na kontekst u kojemu je nastala, a to je kraj 19. stoljeća, i to je Hrvatska koja je u nepovoljnom državno-političkom položaju. Egipat bi tako bio Austro-Ugarska, koja je tamnica hrvatskome narodu, baš kao što su židovi bili zarobljeni u Egiptu. Obećana zemlja predstavljala bi hrvatsku samostalnost, a Mojsije bi se mogao identificirati s Antom Stačevićem, koji je na svoj način bio svjetionik i veliki pobornik hrvatske samostalnosti. Svakako treba imati u vidu da je mladi naraštaj pravaša, među koje spada i Krančević, na Stačevića gledao kao na svog uzora, kao na svojvrstnog proroka. Na tom je tragu i povjesničar književnosti Ivo Frangeš rekao da je Krančević u ovoj pjesmi razočarani Stačevićanac. On je svakako pjesnik prorok malog, porobljenog, odnosno hrvatskog naroda. No Krančević je velik pjesnik, a tu njegovu veličinu vidimo upravo u tome da je jednu temu iz hrvatske stvarnosti, uzdigao na univerzalnu razinu na opća pitanja neshoćenih i iznevjerenih idealista, odnosno iznimnih pojedinaca u svijetu prosječnih ljudi. Tako da se ova pjesma može jako dobro razumjeti i izvan društveno-političkog konteksta Hrvatske s kraja 19. stoljeća. Svi se iznimni pojedinci i idealisti na neki način mogu pronaći u ovoj pjesmi. Krančević se u povijesti hrvatske književnosti nastavlja na Šenovu, no on uvodi brojne nove momente koji su važni za danji razvoj hrvatske poezije. Dok Šenovi književnost služi za stvaranje hrvatske nacije i kulture, pa tako narod želi prosvjetliti i odgojiti svojim dijelima, Krančević taj isti narod izlaže određene kritici, odnosno smatra da se ljude baš i ne može prosvjetliti. Oni su uskogrudni, donekle i glupi, kako kaže u Mojsiju, i oni kao masani ne mogu razumjeti uzvišene ideale. Na taj način Krančević raskida sa šenovinom poetikom i otvara nove motive u književnosti, poput nesvoćenog i usamljenog izuzetnog pojedinca, što će biti tipičan motiv modernizma, premda mu sam Krančević neće pripadati. Probajte na temelju dosadašnje interpretacije i analize sažeti neke osnovne podatke o Krančeviće u Mojsiju. Odredite mu temu, knjiženu vrstu, stil i alegoriju. Tema je ove pjesme, dakle, prikaz jednog idealista koji je razočaran i iznevjeren u svojoj borbi za boljim svijetom. Kako pjesma ima narativne obilježja, često se određuje i kao poema, a stil se usko vezuje uz Bibliju koju imitira i strukturom stiha i rečenice, i strukturom dijaloga s Bogom, te jakim poetskim slikama. Naravno, stilsko obiljež je obilježje i narativni te deskriptivni iskaz same pjesme. Ponovimo još jednom za kraj i alegoriju. Egipat predstavlja Austro-Ugarsku, a židovi su Hrvati koji su u njoj zarobljeni. No narod ne prepoznaje uzvišene ideale slobode koje iznosi pjesnik prorok, koji je stačevičanski lik. Da biste provjerili svoja znanja iz današnje video lekcije, Raspravite u razredu o pitanjima uklapanja u zajednicu i žrtve za opće dobro. Jeste li se kada žrtvovali za opće dobro i jesu li drugi to cijenili? Jesu li vaši ideali uvijek prepoznati? Probajte se u svojoj raspravi nadovezati na Krančevićeva Mojsija. Ako želite, možete dalje istražiti lik Mojsija, odnosno kako je još prikazivan u umjetnosti. Usporedite različite varijante Mojsija s onim Krančevićevim. Također možete i napisati sastavak u kojem ćete se osvrnuti na sudbinu izuzetnih pojedinaca i moraju li se oni žrtvovati za opće dobro. Možete također izraziti svoja druga razmišljanja o idealima. Kada ih je dobro slijediti, a kada nije? Kako ostati dosljedan i ne odustati? Što ako ipak posumnjamo u svoje ideale što uopće oni donose nama, a što drugima. Smjernice imate na slajdu, pročitajte ih, razmislite o njima i iskažite svoj stav. To je to za danas, vidimo se opet uskoro. Pozdrav!